važnosti nove metodologije u nastavi povijesti i još ponečemu. Joint History Project je projekt iza kojeg stoje stotine povjesničara koji se zalažu za pristup povijesti koji je nov po metodi, a ne po sadržaju. Što to točno znači i po čemu se Joint History Project knjige razlikuju od drugih povijesnih knjiga? Na prvom mjestu, glavna razlika je u pristupu povijesnim činjenicama. To ne znači da se utvrđene povijesne činjenice mogu mijenjati, već da ih možemo sagledavati iz različitih kuteva. Samo na taj način, sagledavanjem iz što više različitih kuteva, odnosno perspektiva, dobivamo kompletnu povijesnu istinu. Još preciznije, to znači da se iste stvari mogu učiti na nove načine, iz više perspektiva, uz više konteksta, što sve dovodi do više razumijevanja. Na primjer, u školama je uvijek u fokusu očekivano nacionalna povijest. Međutim, to ne znači da nacionalnu povijest treba promatrati izolirano od svjetske ili europske povijesti. Razvoj Balkana i jugoistočne Europe nije ni po čemu drugačiji ili specifičniji, već je u direktnoj međuzavisnosti sa ostalim povijesnim svjetskim i regionalnim događajima. Bez uklapanja nacionalne povijesti u šire okvire, mnogi događaji ostaju nedovoljno jasni i razumljivi, što stvara brojne probleme. Nacionalna se povijest ne treba učiti na nacionalistički način, stavljanjem jednog naroda iznad drugih, posebno kada je riječ o susjednim narodima, ili da se događaji predstavljaju iz etnocentričnog stajališta, jer to samo produbljuje nerazumijevanje. Joint History Project se ne zalaže da se nacionalna povijest zamijeni nekom drugom, nego da se promijeni način na koji se ona predaje. Ne treba stvari predstavljati idilično. Povijest ove regije puna je podjela i sukoba o kojima postoje različita tumačenja, baš kao što je puna i zajedničkih ujediniteljskih elemenata. Mi ne želimo dati lažnu idiličnu sliku, već pokazati kako se razlike mogu razumjeti na drugačije načine. Da bi se događaji jasnije i potpunije razumjeli, važno je podsjetiti se da svatko od nas, a tako i svaki pojedinac iz povijesti, ima više različitih identiteta koji se mogu dopunjavati. Na primjer, netko ima muški ili ženski identitet, zatim svoj lokalni identitet, ovisno o tome gdje je rođen, zatim druge identitete pripadnosti različitim grupama. Svi ovi identiteti, uključujući i nacionalni i vjerski, postoje usporedno i mogu se dopunjavati, a ne isključivati. Povijest nije nauka koju treba učiti napamet. Nastava povijesti je tu da razvija i kritičko mišljenje. Sama činjenica da postoje više svjedočanstava o istom događaju govori nam da je povijesna istina mnogo složenija od samo jedne, naše perspektive. I na kraju, krajnji cilj moderne nastave povijesti treba biti osposobljavanje učenika za ocjenjivanje nekih postupaka i za donošenje moralnih sudova, a ne samo za reproduciranje povijesnih činjenica. Razviti kritičko mišljenje ne znači samo razviti sumnjičavost prema nečemu, već izgraditi sistem moralnih vrijednosti, koje su opće primjenjive. Samo na taj način se postaje istinski obrazovan i imun na manipulaciju. Joint History Project knjige dopunski su edukativni i nastavni materijal i možete ih skinuti sa našeg sajta na jointhistory.net.